U ime kluba SDP-a, gospodin zastupnik Zoran Milanović. Izvolite. Poštovani predsjedniče Sabora, poštovana predsjednice Vlade, ministri, uvažene kolegice i kolege saborske zastupnice i saborski zastupnici. Danas ću vam probati objasniti što znači biti aktivno suzdržan i reći neke stvari koje Hrvatska... A baš sam se htio ovim profesionalnim provokatorima ispričati zbog žamora u redovima SDP-a dok je govorila gospođa Kosor, ali to očito nema smisla. Svejedno, da shvatite što znači aktivna suzdržanost i šta u europskom pravnom i političkom žargonu znači pojam aktivna suzdržanost, jer to su stvari koje nas čekaju. Otvorite knjige, čitajte. I konstruktivna suzdržanost. Dakle, nakon što je preuzeta obveza, ja sam sa svoje strane u razgovorima sa predsjednikom Europske vlade i prije toga sa nekoliko povjerenika probao razjasniti neke stvari koje se obično rade kada su u pitanju dobri poslovni običaji prije nego što se sporazum potpiše. Prvo dogovorite predmet, cijenu, karakteristike robe, a tek onda potpišete i date novac. Eto, ovoga puta nije napravljeno. Za vas, kolegice i kolege, a prvenstveno vas iz vladajuće stranke, smatram da bi bilo, i još uvijek imate priliku, pogledati gostovanje slovenskog premijera Boruta Pahora na slovenskoj televiziji prekjučer, ako se ne varam, ili dan prije prekjučer, gdje je vrlo detaljno i plastično objašnjavao voditeljici kako je nastao ovaj sporazum, kako su se dogovarali sa Europskom komisijom, u kojim etapama su se dogovarali i volio bih i o tome čuti očitovanje predsjednice Hrvatske vlade. Dakle, to je bila jedna kronologija nastajanja i rađanja ovoga sporazuma i dogovora koje je Slovenija imala sa maloprije opjevanom Europskom komisijom Hrvatskoj iza leđa. To i dalje ne znači da je ovo poguban sporazum za Hrvatsku, nego je naprosto jedno necjelovito rješenje koje nakon 7-8 godina emocionalnog zlostavljanja hrvatskog građanstva i naroda Hrvatsku dovodi pred rješenje koje će vjerojatno biti upravo onakvo ili barem slično onome na kojemu su mnogi u ovom Saboru gradili svoje političke karijere. I sad imamo to što imamo. Nije Bog zna šta. Bio sam u Briselu, tražio sastanak sa Barozom, razgovarao. Šta sam napravio? Ne Bog zna šta. Šta je vlada napravila? Šta je premijerka napravila u tom smislu prije nego što je potpisala sporazum? To bi bilo isto interesantno čuti. Recimo, zanima me koji je datum pisma koji je premijerka uputila predsjedniku Europske komisije Barozu i u kojem trenutku je uputila to pismo, s obzirom da je riječ o ključnoj osobi za odabir arbitara. Jeste li to pismo uputili prije nego što ste potpisali sporazum ili nakon? Ili nakon, jer pazite, tu postoji ogromna razlika. Bitna, fundamentalna razlika. Eto, dakle, ja sam se vratio iz Brisela sa nekakvim informacijama, nije Bog zna šta. Predsjednik Europske komisije je rekao da će on sa svoje strane, kao osoba koja nominira arbitre, a to očito za njega će netko iz komisije raditi, jer on se tim stvarima ne bavi. Ovdje mi diplomatska i politička diskrecija priječi da o nekim stvarima koje sam tamo čuo i koje znam otvoreno govorim, ali to će raditi netko treći za njega. Naravno da čovjek ima važnog posla u ovom trenutku, pa vidite šta se događa u Europskoj uniji i da sporazum Hrvatske i Slovenije prethodno baš i nije čitao. A pazite, za nas je to jako važna stvar. Dakle, tamo se predsjednik Europske komisije spominje kao osoba koja sastavlja, odnosno nominira listu arbitara. Jako važno. Što radi hrvatska vlada u tom smislu prije nego što potpiše sporazum? Ništa. Šta radi nakon što potpiše sporazum? Šalje pismo. Lijepo. Dakle, šta je Europska komisija? Europska komisija je čuvar europskih sporazuma. Sporazuma, odnosno nakon Lisabona, čuvar Lisabonskog sporazuma. I u tom smislu ima jedan vrlo odrešit gard i stav prema svim članicama. I ovdje kolorirati Europsku komisiju kao prijatelja naroda, kao Robespierre ili Dantona u odnosu na Hrvatsku je naprosto neobično. Pa ljudi, sa tom komisijom ćemo imati, kao i sve države članice, sporova, razumijevanja, sukoba i tako dalje. Međutim, što se dogodilo u ovom konkretnom slučaju? To hrvatska javnost mora znati.
jer iz te kronologije događaja slijedi i konačna odluka. Slijedi ovaj arbitražni sporazum koji postavlja pravila igre. Dakle, još jednom za, ne za povijest, nego za aktualnost. REN 1 je u ovom Saboru usvojen na našu inicijativu uz suglasnost sviju. I onda taj REN 1 nije odgovarao Sloveniji. Jer je nije odgovarao. Jer su neke odredbe bile nedovoljno obećavajuće za Sloveniju. I onda je Slovenija Hrvatskoj iza leđa u pregovorima sa komisijom, o čemu vam Pahor prije 3 dana otvoreno govori na slovenskoj televiziji, otvoreno, dakle, gospođo Kosor, gospođo premijerko, ovo su javne stvari, ovo nisu diskrecije. Ovo nisu, dakle, molit ću vas da to demantirate, to ste propustili učiniti, to nije strašno, to su javne stvari. Dakle, ja ovdje čuvam diskreciju svojih razgovora sa europskim povjerenicima i državnicima, ali vam govorim šta je vaš sugovornik rekao na slovenskoj televiziji. I to u nekoliko navrata. Molim vas, demantirajte to pred hrvatskom javnošću. Dakle, kako je došlo do odredaba koje su konačno završile u sporazumu? Došlo je tako da je nakon što je Hrvatska usvojila REN 1, Slovenija u dogovoru sa komisijom isposlovala izmjene u članku 2 i članku 3 sporazuma, konkretno izmjenu koja spominje riječ junction, dakle to je slovenska inicijativa i njihova formulacija, pa ako se na kraju pokaže lošom za Sloveniju, njihov problem. Ali čini mi se da o svojim interesima brinuti znaju. I ovaj način odabira arbitara koji je krajnje neobičan, to je također Slovenija u dogovoru s komisijom napravila. Je li to krivično djelo? Nije. Je li to politika i način na koji se posao radio? Pa je, recimo to. Kako će to na kraju rezultirati? Čime će to na kraju rezultirati? Pa jednim rješenjem koje odgovara više Sloveniji nego Hrvatskoj. Ali čemu 7 godina traumatiziranja ove zemlje? Šta ste nam to donijeli? Ništa posebno. Šta sam ja uspio promijeniti? Ništa. Dakle, i onda na kraju čujemo od predsjednika Europske komisije, koji naravno obuzet važnijim poslovima nema previše vremena da se bavi ovim stvarima i da ih proučava, da će arbitri koje će on predlagati ili će to raditi netko umjesto njega ili će tu malo pitati nešto i Hrvatsku i Sloveniju, a to sve nije ni na koji način regulirano sporazumom, da će onda ti suci biti nepristrani i neovisni. Dakle, impartial i independent. Ali znate što je problem? Tog nema u sporazumu. A zašto to niste pregovarali da je to uđe u sporazum? Nego i to moramo naknadno u maniri lošeg gospodara dogovarati nekakvim pismima koje šaljete nakon što ste potpisali sporazum.